Karakteristike njemačkog lovnog terijera izvrsne su za sve ljubitelje životinja koji žele inteligentnog, odlučnog, pouzdanog i odvažnog psa. Ipak ovi cijenjeni lovački psi nisu za svakoga. Koji je razlog? Prije nego krenemo s listom najvažnijih karakteristika, zamolio bih te da podijeliš ovaj video s prijateljima i prijateljicama koji posjeduju ili bi htjeli posjedovati ovog psa. Slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika njemački lovni terijer pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Njemački lovni terijer pas je zaista prekrasan kućni ljubimac koji svojom odanošću i hrabrošću osvaja srca ljudi diljem svijeta. Njemački lovni terijer psi su prilagodljivi, znatiželjni, pametni, druželjubivi i odani. Dakle, na terenu je njemački lovni terijer posvećen i cijenjen lovac. Hrabar, čvrst, samouvjeren, te neće odustati od nijednog izazova. Kao kućni ljubimac, on je odani, razigrani i nježni obiteljski psić. Kako se ponašaju prema djeci? Ovi psi su odličan izbor za djecu, zašto? Razigrani, energični i prijateljski raspoloženi, odlično se slažu s djecom. Strpljivi su i nježni s djecom svih dobnih skupina. Ipak kao i sa svim pasminama pasa, valja uvijek biti oprezan i nadgledati interakciju djeteta i psa. Naučite dijete da nikada ne prilazi nekom psu kada pas spava i jede, te da mu ne pokušava oduzeti hranu. Kako se ponašaju prema strancima? Njemački lovni terijer nije povjerljiv prema strancima. Ako se ukaže potreba, on je prvi koji štiti obitelj riskirajući čak i svoj život ako je potrebno. Izuzetno je posvećeni zaštitnik svoje obitelji. Kako se ponašaju prema drugim psima? S ranom i pravilnom socijalizacijom njemački lovni terijer trebao bi se dobro slagati s drugim psima. Međutim, više preferiraju biti jedini psi u kući. Zbog svojeg lovačkog karaktera nije ih dobro ostavljati s manjim ljubimcima poput mačaka i drugih manjih životinja. Je li njemački lovni terijer agresivan pas? Na temperament psa utječe niz čimbenika uključujući nasljednost, trening i socijalizacija. Njemački lovni terijer je dobar prema svim članovima obitelji, ali ne tolerira najbolje druge pse i manje životinje. Dakle, rana socijalizacija je apsolutno neophodna ako ga želite naviknuti na druge životinje u domaćinstvu. Jesu li njemački lovni terijeri vokalni? Ovi psi vole lajati, posebno kada im je dosadno i u znak protesta. Druga karakteristika, koliko dugo živi njemački lovni terijer pas? Ovi psi žive 12 do 15 godina. Gledaju li već tvoji prijatelji i prijateljice video? Ako ne, podijeli video s njima, neka nam se pridruže i također ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljice životinja. Treća karakteristika, kako dresirati njemačkog lovnog terijera? Dresura njemačkog lovnog terijera je lagana ako znate kako pristupiti psu. Radi se o pametnim psima koji uvijek imaju energije za sve aktivnosti, pa tako i dresuru. Uspješna dresura njemačkog lovnog terijer psa zahtijeva poznavanje tehnika dresure pasa, postupnost, kraće zabavne i energične treninge, poslastice i naravno pohvale. Tako budite zabavni, održavajte treninge u točno određenom vremenu svaki dan, te nagradite psa i on će biti izuzetno motiviran. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi trebaju biti zaštićeni od hladnoće, tako da preferiraju život s vlasnicima. Radi se o aktivnim psima koji preferiraju igre za pse u kući i izvan kuće. S druge strane, jedno češanje tjedno je dovoljno da im dlaka ostane prekrasna i zdrava. Peta karakteristika, težina. Ženki njemačkih lovnih terijera teže oko 8 kg. Mužjaci njemačkih lovnih terijera teže oko 10 kg. Šesta karakteristika, visina. Njemački lovni terijer je narastao 33 do 40 cm. Sedma karakteristika, jesu li skloni bolestima? Radi se o izuzetno zdravoj pasmini bez karakterističnih bolesti. Potrebno je jedno pripaziti na nasljedne bolesti poput bolesti očiju. Tako i kupujte psa od odgovornih uzgajivača. Osma karakteristika, hrana za pse. Kao i kod svake pasmine pasa, savjetujem da hrana za pse bude kvalitetna kako bi vaš pas bio zdrav i lijep. Ovi psi su skloni pretilosti, tako da morate pripaziti na unos kalorija. Također, svježa voda bi konstantno trebala biti dostupna psu. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Njemački lovni terijer psi su dobar izbor ako tražite aktivnog obiteljskog psa, psa koji će štititi vašu obitelj i psa koji će živjeti u kući. Njemački lovni terijer psi nisu dobar izbor ako želite psa koji se idealno slaže s drugim psima i manjim životinjama, te psa koji će biti miran.
slijede slike njemačkog kovnog terijera. Slika štenca njemačkog kovnog terijera. Slika odraslog njemačkog kovnog terijera. I slika starijeg njemačkog kovnog terijera. Tako je ukratko, radi se o vrlo inteligentnom, pouzdanom i društvenom psu koji štiti svoju obitelj i uvijek je spreman za akciju. Iako se navode kao odlični partneri u lovu, mogu biti i odlični kućni ljubimci. Ako znaš da još neke karakteristike koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!